gospodina. Ja sam što tiče kuhanja, eventualno skuhat jaje i to je moje znanja kulinarsko. Evo, doći ćemo. Evo, ovdje majstori rade. Naravno. Majstori iz Baranje, majstori koji su, evo, majstorica koja je dvostruka prvakinja i koja svakako zna, na koljevka fiša je Baranja, naša županija, i tu nema nikakve dileme da je ovo definitivno najbolji fiš na svijetu, tako? Ako ćemo baš u svijetu, ne znam kako. Ma je, a znam da u Baranje. Ne znam niko osim vas, osim vas bolje trebaju. Ali ovaj fiš svakako jede, fiš, taj će od COVID-a ozdraviti. Ovaj vrhunski fiš i koji svakako, ovaj, evo, zahvaljujući majstorima fiša, možemo danas podijeliti i našim...